Dođite na vizuali od 15. do 17.9. Sretni smo da se festival vraća. Od interesa samih umjetnika koji su izrazili želju da dođu na festival, same publike koja nas je pitala kada se festival vraća, evo sretni smo zbog svih, na kraju krajeva zbog nas sami da ga možemo vratiti. Iste lokacije, neke nove lokacije, uglavnom centar grada. Očekujemo jako puno novih stvari prikazati publici, tako da 11 lokacija, preko 20 instalacija, različiti umjetnici iz cijelog svijeta, naravno i lokalne snage, neki novi mladi umjetnici, tako da za svakoga ponešto od 15. do 17. Evo ovdje je jedna instalacija koja će se također naći na festivalu. Tako je, jedna od novih instalacija koja je napravila naša Visualia Group. Radi se o instalaciji 22 koja simbolično predstavlja 2022. godinu. A radi se o instalaciji perspektive, znači sa puno kugli ona predstavlja kaos cijeloj jednoj priči, dok samo sa jedne pozicije ona dolazi u jednu svoju točnu poziciju i prikazuje broj 22. Evo, kad je otvorenje, na koji način će biti otvoren ovo godišnje izdanje Visualia? Samo otvaranje će se desiti u 8 sati u četvrtak 15.9. na Portarati i nakon službenog dijela otvaranja imamo španjolsku grupu Sia Margareta koja će provesti publiku sa svojim performansom sve pozicije sa performansom koji se zove Giant Babies, a sljedeći dan će oni isto nastupati sa drugim performansom Pegasus. Znači, pored instalacija koje su sve tri dana upaljene, znači interaktivne instalacije, svjetlosne instalacije, imamo i 3D mappinge koje će se dešavati na forumu, a četvrtak i petak od 9.30, a naravno zadnji dan je Pulski maraton koji već evo toliki niz godina pratimo i osvjetljavanje u suradnji s njima dajemo trkačima priliku da trču nekom drugom svijetu. Hvala. Hvala. Pa, Visuala je vrlo važan projekt, kao što sam rekla i na press konferenciji. Zaista je to projekt koji je u 10, a zapravo 8 godina uspio staviti na svjetsku kartu festivala svjetla koji su bitni. Dolazi jako puno međunarodnih umjetnika, jako se puno surađuje i grad, mislim da građani to i prepoznaju i ja im želim svim snagama naprijed i grad će kao i do sada podržavati ovaj festival.